Vladin savjet za Hrvate izvan domovine sastao se ovih dana na Plitvičkim jezerima kako bi još jednom poručio da je zajedništvo domovinske iseljene Hrvatske strateško pitanje Republike Hrvatske. Kakva je uloga spomenutog savjeta i možemo li govoriti o konkretnim rezultatima, barem po pitanju povratka Hrvata iz dijaspore u domovinu, i imaju li smisao mjere koje bi trebale usporiti iseljavanje mladih hrvatskih obitelji u zapadne zemlje Europske unije koje traje desetljećima? A na Plitvicama nas izravno putem Zooma čeka gospodin Zvonko Milas, državni tajnik Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske. Gospodine Milas, srdačan pozdrav. Dobar dan, pozdrav svim gledateljima, živjeli. Za početak kratko, kakav je smisao i dosadašnji učinak Savjeta Vlade, Vladinog ureda i ovog Savjeta Vlade Republike Hrvatske izvan domovine i možemo li govoriti o konkretnim rezultatima? Prije svega dvije riječi o tome što Savjet je. Dakle, Savjet je ustanovljen zakonom o odnosima Republike Hrvatske s Hrvatima koji žive izvan njenih granica i ovo je već treći mandat Savjeta, dakle treći saziv, završna sjednica, dakle 12 godina već djeluje. Uloga savjeta je da svojim, rekao bih, kreiranjem svega onog što je važno za povezivanje Hrvata izvan Republike Hrvatske s matičnom domovinom pomogne vladi s preporukama, sa zaključcima koji će vladi omogućiti, dakle, bolji uvid u sve ono što je važno za Hrvate koji žive izvan Republike Hrvatske i time rješenja koja vlada donosi kroz zakonske oblike, na koncu i Hrvatski sabor, dobijaju bolji i puniji smisao. U tome mogu, dakle, u prilog reći kako smo Zakon o državljanstvu koji je donešen u siječnju 2020. koji je uvelike bio usmjeren upravo prema hrvatskim iseljenicima u cilju što lakšeg, što boljeg, što efikasnijeg i bržeg stjecanja državljanstva, upravo iniciran od savjeta kao i posebne upisne kvote, dakle za upis na hrvatska sveučilišta koji jako dobro funkcioniraju i niz drugih primjera. Dakle, savjet ima svoju ulogu, ima svoj smisao i nama je jako važan u svem onom što radimo u odnosima s Hrvatima izvan Republike Hrvatske. Koja tema, gospodine Milas, dominira evo na ovoj aktualnoj sjednici savjeta koji je jučer otvoren na Plitvicama? Pa tema je, rekao bih, prije svega uvijek univerzalna. Dakle, na koji način se što bolje povezati, na koji način se što bolje strukturirati i kako jednostavnije komunicirati i surađivati s našim zajednicama. Morate znati da nije isto surađivati sa Hrvatima koji žive na Kosovu ili sa Hrvatima koji žive u Brisbaneu. Zajednički nazivnik je da svi pripaju jednom narodu, ali njihovi problemi, sve ono što oni doživljavaju, s čim se susreću u svakodnevnom životu je, rekao bih, dijametralno različito, tako da moramo tu tražiti rješenja prilagođena svakoj skupini. Tako da imamo tri kategorije Hrvata kako ih mi gledamo. Hrvatski narod u Bosni i Hercegovini kao punopravan, jednakopravan, dakle konstitutivan narod sa ostala dva naroda. Imamo hrvatsko iseljeništvo, dijasporu i hrvatsku nacionalnu manjinu koja živi u 12 europskih država. Tako da kroz odbore koje mi ovdje inauguriramo, dakle Odbor za hrvatsku nacionalnu manjinu, Hrvate Bosne i Hercegovine i iseljeništvo, svoje probleme, odnosno sve ono što im je važno, pokušavaju među sobom problematizirati i na koncu ih pred vladu iznosimo kao zaključke koje vlada pokušava kroz uredbe, ali i zakonska rješenja na najbolji mogući način oblikovati i riješiti. Koliko je važno da se nastavi takozvani tjedan Hrvata izvan Hrvatske i nadilazi li to samo nekakvu simboličnu poruku? Dakle, moram reći da smo prije 10-ak dana u Hrvatskom saboru ustanovili novi zakon, odnosno izmjene i dopune zakona o odnosima s Hrvatima izvan Republike Hrvatske. Naime, zakon je donešen 2012. i od tada je doživio samo par nomotehničkih izmjena i sada smo ga morali mijenjati obzirom da je ustanovljeno Ministarstvo demografije i useljeništva koje je preuzelo nekoliko, rekao bih, sektora koji su do sada bili u Središnjem državnom uredu za Hrvate, dakle ono što se odnosi na hrvatsko iseljeništvo koje se useljava, koje se želi vratiti, ali time smo dobili priliku izmijeniti i nekakve, rekao bih, ustaljene odredbe koje smo vidjeli da nisu provedive, ali donijeti neke nove institute kao što je tjedan Hrvata koji ste spomenuli. Tjedan Hrvata je, dakle, zamišljen kao tjedan u kojem ćemo na najbolji mogući način
pokazati u stvari sve ono što Hrvati izvan Republike Hrvatske jesu, bez obzira živjeli u Bosni i Hercegovini, hrvatska nacionalna manjina ili iseljeništvo. Mislimo da Hrvati u Hrvatskoj još nisu dovoljno prisutni u životu naših zajednica izvan Republike Hrvatske i želimo doista pokazati kako oni to čuvaju identitet, kako baštinu koju godinama njeguju, razvijaju, kako to sve i na koji način rade, da nam pokažu svoju gastronomiju, da nam pokažu svoj folklor, sve ono s čim žive na koncu i kulturu hrvatsku koja, rekao bih, nema zidova, nego je spremna i otvorena za sve. Neki dan je upravo bio je folklorni ansambl s Novog Zelanda, Kralj Tomislav, koji je na najbolji mogući način pokazao kako su se integrirali kroz kulturu, kroz sve ono dakle, što je nama svojstveno. Osim tjedna Hrvata koji ste spomenuli, dopustite da kažem da ćemo osnovati i Savjet mladih, jer naš fokus je na mladim Hrvatima izvan Republike Hrvatske i mislimo da po uzoru na savjet koji danas zasjeda, na dobre rezultate, mislimo da će Savjet mladih doista na najbolji mogući način reći što je njima potrebno da veza sa domovinom, s Hrvatskom, bude što bolja, što jača, koji su to instituti koji oni žele inaugurirati, u smislu toga da sve ono što rade, da moraju imati autentično mišljenje o Hrvatskoj, ne samo da to bude domovina njihovih predaka, nego da ih shvate kao svoj dom, dakle kao zemlju kojoj pripadaju u punom smislu. Jasno. Ali vlada se već, dakle aktualna vlada i u prijašnjem mandatima već fokusirala na materijalne pravne potrebe, subvencije za sve Hrvate koji se žele vratiti u domovinu. Dakle, tu bi ubrojio novu poticajnu poreznu politiku, zapošljavanje i otvoreno za investiranje upravo naše dijaspore. Ali, gospodine Milas, zašto stalno imamo dojam da potencijal vlastite dijaspore, dakle Hrvatska, nije iskoristila u potpunosti i doslovno kao da imamo mrtvi kapital koji ne znamo iskoristiti? Pa ne znam, to možda izgleda jednostavno ovako kad to čovjek gleda iz određenog kuta. Kad je u tome, kada živi s tim svaki dan, onda vidi da stvari nisu onako jednostavne kako se nekome to čini. Dakle, naša dijaspora, kako kažete, naši Hrvati izvan Republike Hrvatske, dakle, to su generacije i generacije ljudi koji su, usudim se reći, stoljećima izvan Hrvatske i uzmite 5., 6. generaciju koja danas pomalo dolazi iz Južne Amerike. Dakle, to su ljudi koji osjećaju Hrvatsku u srcu, ali su u svemu drugome bili daleko od nje prije 10 godina. Dolaskom Andreja Plenkovića i ove vlade, ja mislim da smo ponovo uspostavili čvrste veze sa našim iseljeništvom i da poticaj povratka, odnosno svega ovog o čemu vi govorite, je danas puno jači, puno značajniji, ali još jednom želim ponoviti, to nije jednostavno. Uzmite primjerice Hrvate u Čileu. Dakle, Hrvati u Čileu su, usudim se reći, elita društva. Oni su izgradili Čile. Danas imate cijele kvartove u Santiagu koji nose nazive, dakle, hrvatska imena, ulica, trgova, svega onog. I sigurno da im nije jednostavno uzeti pinklac, staviti ga na rame i otići u Hrvatsku, dakle, promijeniti, iščupati svoje korijenje i riješiti život ispočetka. Ali da se na tome radi kroz mjere koje ste spomenuli, dakle, Biram Hrvatsku, kroz različite kulturne i druge, radi se i to ćemo pomalo sve više pokušati intenzivizirati, ali pritom moramo imati kompletna rješenja. Na koncu zato je ustanovljeno Ministarstvo demografije i useljeništva i mislim da jednom zajedničkim radom možemo doprinijeti da Hrvati doista koji žele useliti se prije svega, malo ih je koji će se vratiti obzirom na sve ono, dakle koji se žele useliti ili generacije koje su otišli zadnjih 10 godina, da im možemo dati poticaj da se vrate u Da, čak i kad neki kažu, to ću staviti pod navodnike, i kad bi se odmakli od neke sladunjave nacionalne romantike ili floskula, mi imamo jednu činjenicu koju opet, kažem, nismo iskoristili, a stvarno bi bilo više vrijeme i red. Nitko ne može demantirati činjenicu da Hrvati izvan Hrvatske, izvan domovine, imaju dovoljno financija, novca, da mogu slobodno kreditirati, investirati u Hrvatsku i da mi doslovno nismo imali potrebu za bilo kakvim inozemnim zaduživanjem od recimo Europske središnje banke ili kod ovih banaka pri MMF-u. Dakle, toliko potencijala još uvijek postoji. Pa ja ću vam još jednom ponoviti, dragi kolege Petre, to nije jednostavno kako izgleda. Prije svega moramo shvatiti da Hrvatska država postoji 30 i koju godinu. Dakle, ne da je mlada, nego je još u povojima po meni,
da sve ono što smo 94. 5. 6. pa bili smo još u ratu. Zamislite državu u kojoj moji roditelji 2001. dođu u Vukovar, vrate se dakle nakon 10 godina progonstva, ali ne mogu otići u svoj vrt jer su oko njega žute trake na kojima piše ne ulazi, minirano i tako dalje. I mi sada želimo sami sebi predbacivati, naravno da se moglo nešto napraviti bolje i drugačije, ali prije svega stvorili smo suverenu, snažnu, samostalnu državu, danas članicu svih asocijacija od Europske unije, da ne nabrajam sada sve ono što je već notorno. I danas smo u prilici da sve ono što je Franjo Tuđman još potakao, dakle u vezama domovinske iseljene Hrvatske, da na najbolji mogući način danas to ponovo osnažimo, da ovo o čemu vi govorite, i kreditne linije, i investiranje, i sve drugo pokušamo napraviti na najbolji mogući način. Ali da investicija ima. Pa nedavno je tvrtka Feal iz Širokog Brijega napravila veliku investiciju u Karlovcu, otvorivši veliku tvornicu. Takvih ima prilika, takve prilike se stvaraju i bit će ih sve više. Jasno, ali sad kad ste spomenuli Hrvate u Bosni i Hercegovini, ja moram reći da jedan dio javnosti, možda i političke javnosti, ne shvaća još uvijek koliko je važno da Hrvati u Bosni i Hercegovini opstanu. Dakle, da Hrvati imaju jednakopravan status u Bosni i Hercegovini sa ostalim narodima i može li Hrvatska biti još konkretnija po pitanju za očuvanja tog političkog statusa, ustavnoga, izbornoga prava koje je Hrvatima postalo uistinu ugroženo, i kad će nama biti jasno da sigurnost i Hrvatska ovisi upravo o tome kakav će status i hoće li Hrvati u susjednoj Bosni i Hercegovini opstati? Pa evo, vi ste sami skoro sve rekli, kroz pitanje ste dali i odgovor. Dakle, iznimno je važno da hrvatski narod u Bosni i Hercegovini, koji je, još jednom naglasiti, po Ustavu konstitutivan, jednakopravan sa ostala dva naroda, ostane i opstane u Bosni i Hercegovini, dakle na stoljetnim ognjištima, i Hrvatska tu doista, rekao bih, radi jako puno. Da može bolje, više, sigurno da će to biti, i to je i premijer jučer u svom govoru najavio, ne samo za Hrvate u Bosni i Hercegovini. A pitanje sigurnosti, ja ću samo spomenuti 91. godinu. Sjetimo se kako je to tada izgledalo, sjetimo se odakle su došli prvi plotuni, prva razaranja na Republiku Hrvatsku. Dakle, ne samo granica koja ima 1000 i toliko kilometara, ne samo Hrvati u Posavini, ne samo Hrvati u Zapadnoj Hercegovini i Središnjoj Bosni, iznimno je važno da budu tamo i da ih Hrvatska u tom smislu ne pomaže, jer mi smo doista pripadnici istog naroda i sve ono što radimo kao pripadnici jednog naroda, dakle surađujemo, stvaramo zajedno. Dakle, ja mislim da naša budućnost ovisi jedni od drugima, i ako tako ne bude, neće biti dobro. S druge strane, malo ću se ne našaliti, u tome ima izbilje. Da se mene pita, ja bih svim obiteljima koji žive, dakle hrvatskim obiteljima koji žive u tim područjima, dao mjesečnu plaću da i dalje tamo žive i da budu kao dio Bosne i Hercegovine, što su oduvijek bili, ali da budu, dakle, da budemo jedan narod s dvije strane Save. To nije, što se ono kaže, niti zašaliti se, to postaje stvarno i potreba, s obzirom u kakvim vremenima i u kakvom okružju živimo. Evo za kraj još dva aktualna pitanja. Kratko, gospodin Milas, ne može se izbjeći još jedna činjenica. Evo, sa sjednicom Savjeta na Plitvicama poklopio se, i vjerujem slučajno, možda i najveći susret i okupljanje domovinske iseljene Hrvatske, i to na sutrašnjem glazbenom događaju u Zagrebu. Povod je koncert Marka Perkovića Thompsona, koji će na hipodromu pratiti 500 milijuna Hrvata, ali domicilnih, dakle onih iz Hrvatske, ali tako i onih iz svih krajeva svijeta i dijaspore. Točno, da. Koliko je važno i da taj događaj ne samo da prođe sve u redu, o čemu smo sad, na što smo svi fokusirani, nego da zapravo i dobijemo jednu jasnu i nacionalnu poruku još jedno. Dakle, sutra koncert Marka Perkovića, doista nešto, rekao bih, nesvakidašnje u smislu brojnosti, masovnosti, dakle tako nešto se još, koliko znam, u svijetu nije dogodilo. Meni je iskreno drago da ljudi pokazuju
što vole, na koji način to vole. Najvažnije je ovo što ste spomenuli, da prođe sve sigurno, da ne bude nikakvih problema, da ljudi koji dođu sretno se vrate tamo odakle su došli, a pokazivati ljubav kroz pjesmu, kroz domoljublje na taj način po meni je ispravno i svi koji dođu dobro došli na hipodrom, dobro došli u Zagreb. Ja se nadam da će to i Hrvatska radiotelevizija popratiti na pravi način, obzirom da se radi doista, kako ste sami rekli, o 500 000 ljudi, Hrvata koji dolaze iz svih krajeva Hrvatske, iz svih krajeva Bosne i Hercegovine, drugih zemalja, i vjerujem da ćete i vi i ja možda biti tamo. Da, sigurno, a mnogi žele, ja s time mogu zaključiti ovaj razgovor, vi ako želite što dodati, mnogi žele izbjeći, pa možda i minorizirati one poruke koje se odnose na istinu, kako postoji jedinstvo hrvatskog naroda, posebno domoljubno to jedinstvo i dijaspore i domicilne Hrvatske, da postoji jedan jasan i nacionalni odnos i ponos prema Hrvatskoj državi i neupitna je pripadnost prema domovini. Pa to je na neki način i sukus. Bez toga onda nema smisla ni ovaj naš, neću reći vaš savjet Vlade Republike Hrvatske za Hrvate u dijaspori i zasigurno onda neće biti nikakvoga ni smisla vraćati Hrvate u domovinu. Ako ovog nema što sam malo prije rekao. Pa opet ste sve rekli. Dakle, doista je tako. Mi smo svjedoci, i vi i ja, da 30 i nešto godina prije da se na najbolji način pokazalo to zajedništvo, to jedinstvo hrvatskog naroda, bez obzira gdje Hrvati bili od Čilea do Dervente. Dakle, svi smo disali kao jedan, svi smo željeli isto. Na koncu to smo i ostvarili. Kroz vrijeme čovjek nekad zaboravi nešto možda mu ostane po strani, ali nikada to ne nestane do kraja. Tako i naša veza sa Hrvatima izvan Republike Hrvatske, nikad ona nije nestala. Ljubav u srcu živi uvijek dok čovjek živi, i u zadnjih 10 godina, ja to moram reći, dakle kao netko koji je svaki dan s njima, bez obzira da li sam u Čikagu, u Bosni i Hercegovini ili u Subotici, Hrvati izvan Republike Hrvatske iznimno vole i ljube svoju domovinu. Bez obzira radilo se o djetetu iz osnovne škole ili radilo se o senioru koji ima 70-80 godina, i to pokazuju svakodnevno. To pokazuje i ovaj savjet. Dakle, kada vidite ljude koji dolaze iz Australije, iz Brisbanea, sjediti ovdje s nama, razgovarati i družiti se, umjesto da su možda negdje na moru, onda shvatite da im je stalo, shvatite da sve ono što rade zato što vole tu svoju domovinu, nije im potrebno ništa od nje, samo je potrebno da ta domovina bude njihova onako kako oni misle da treba biti njihova. I moram reći da predsjednik Vlade i uopće Vlada Republike Hrvatske na najbolji mogući način, ali svake godine je sve jače, sve bolje, obzirom da Hrvatska, i sami ćete to priznati, svake godine je sve jača, sve naprednija, ali zahvaljujući upravo i tim ljudima koji je vole na način kako smo malo prije rekli. Da, i neka to zajedništvo sutra bude artikulirano kako svi očekujemo, a u što zapravo i ne sumnjamo. Gospodine Milas, hvala na vremenu i ovom razgovoru, intervju za Studio 4. Hvala vama i još jednom pozdrav svim Hrvatima, svim domoljubima, i neka sutra bude lijepo i neka se sigurno vrate kućama. Jasno. I da budemo ponosni na to što imamo. Hvala lijepo. Slažem se. Živjeli.